Haleluja, dobra večer, dragi moji. Imam za vas danas jednu radosnu vijest, a to je da je Isus Krist pravi Bog, pravi kralj. Vjerovatno ste puno puta čuli o tome tko je Isus Krist, šta je on činio, gdje je on živio, kako je on trpio na križu, ali da li znate tko je on u stvari? Da li znate da je on platio cijenu za vas, za vaše živote, da bi vi bili spašeni, da bi vi imali vječni život, da bi vi jednog dana bili sa Bogom u raju, zajedno, u vječnosti? Da li vi znate to? Da li vi uistinu znate tko je Isus Krist? Zapitajte se, tko je Isus Krist za mene, osobno? Da li sam ja doživjela Isusa Krista? Da li sam ja doživio Isusa? Da li on za mene stvaran, realan? Da li on za mene svaki dan tu? Da li ja pričam sa njim? Da li on živ u mom životu? Ili on samo neka uspomena koju sam ja gledao na televiziji, ili čitao u knjizi, ili čitao u slikovnici, ili čitao u ilustriranoj Bibliji? Tko je za mene Isus Krist? Isus Krist je živi Bog i živi kralj. Isus Krist je živi danas, jer je on treći dan uskrsnuo od mrtvih. On je uskrsnuo treći dan od mrtvih. On je ustao iz groba i on je živ i dan danas. On živi u srcima onih koji vjeruju u njega. On živi po Duhu Svetome i on je živ i dan danas. Vjerujte mi. U Bibliji puno toga govori o Isusu. Piše da je on put, istina i život. Piše da je on prvi i posljednji. U Bibliji piše da je on alfa i omega, početak i kraj. Kralj kraljeva i gospodar gospodara i sve je to istina. Ali također je istina da je on živ dan danas. On je živi Bog. I on želi biti živ za tebe danas. Jer on želi ući u svako srce, on želi dotaknuti svačije srce, on želi biti blizu svake osobe danas, on želi dotaknuti svakoga, on želi promijeniti svakoga, on želi iscijeliti, on želi donijeti radost i mir i snagu, ljubav i sve ono što trebate. Zato što je on spasitelj i on voli spašavati druge, on voli spašavati ljude od bolesti, od ropstva, od zarobljenosti, od neimaštine, od grijeha, od slomljenosti, od zarobljenosti, od svega Isus želi iscijeliti čovjeka. Zato je Isus Krist došao da nam najavi svoje kraljevstvo, da nam najavi Božje kraljevstvo, a to je Bog je s vama, Bog je došao kod vas da vam da ono što vam treba, a to je život vječni po njemu. Mi možemo primiti život vječni, to je najdragocjeniji dar koji možete primiti, vjerujte mi. Život vječni je najdragocjeniji dar. Vjerovatno ste primili puno darova na ovom svijetu, puno dragocjenih poklona, ali ono što Isus može dati je najdragocjenije, a to je vječni život. Ne samo život sam po sebi, nego to je vječni život, život koji traje zauvijek sa njim u raju. I on je rekao, tko god vjeruje u mene, ako još i živi na ovom svijetu, nikada neće umrijeti. I tko god umre na ovom svijetu, živjet će zauvijek. Ako u mene vjeruje, vjerujte u Isusa. On je uskrsnuće i on je život. I on je došao na ovu zemlju da nam da nešto, da nam podari svoj život, da nam podari ono što je on imao u sebi, ono što je primio od svog Oca. A to je Božja sila, to je mir, to je radost, to je ljubav, to je snaga, to je vjera, to je nada, to je sve što nam je potrebno. To je zdravlje, to je sloboda. Dragi moji, Isus je puno više od onoga što vi znate možda o njemu. Vjerujte mi, Isus Krist je živ dan i danas. Isus Krist je živi Bog. Haleluja, Isus Krist živi. On živi i on želi govoriti u vaša srca. On želi govoriti. Isus Krist je dobar Bog. Budite blagoslovljeni.